2012. potres, najveća prirodna katastrofa novije povijesti Hrvatske. Mora se podsjećati. Pohađa županiju sa najvećim demografskim gubitkom od svih dijelova Hrvatske. Od 2001. do 2019. godine 44.000 stanovnika ili 23% manje ljudi živi na području županije nego li je živjelo prije 20 godina. U isto vrijeme broj stanovnika se smanjio za 5% na području cijele Hrvatske. Gledajući udio Sisačko-moslavačke županije u BDP-u i u stanovništvu, to je županija na uvjerljivo posljednje mjesto. Dakle, županija čiji se BDP strmoglavljuje naročito od ulaska u Europsku uniju. Pa dakle i ovih 5 godina mandata vlade Andreja Plenkovića strmoglavljuje se taj. Dakle, to se sve događa prije potresa. I što se događa? Kad se potres dogodio, negdje 12. siječnja, dakle 14 dana, 2 tjedna nakon toga, vrlo ohrabrujuća poruka iz vlade, formira se radna skupina u koju ulaze, mislim, 15 ili 16 državnih tajnika, ulaze svih 14 saborskih zastupnika 6. izborne jedinice. Odmah se formira i ekspertni radni tim koji treba izraditi program revitalizacije. Vlada time pokazuje da razumije da obnova zgrada, infrastrukture nije samo po sebi dovoljna. Ako nema i ovoga revitalizacijskih mjera koji će pomoći da se to područje pogođeno i ovom katastrofom, ali i ovim propadanjem, da definitivno počne spašavati, ja bih rekao, mogući katastrofalni posljedica, ne samo za taj kraj, nego Hrvatsku cjelinu. I što se događa? Ne za 3 godine, kao što se radili neki dokumenti u Hrvatskoj, nego za mjesec dana, u roku od mjesec dana, ekspertni tim, predvođen Vladimirom Čavrakom, profesorom ekonomskog fakulteta, izrađuje program koji u sebi sadrži vrlo precizno definirane načela, pretpostavke revitalizacije, misiju, viziju, 25 definiranih ciljeva i više od 120 mjera. Program je, ja sam pročitao 100 strateških dokumenata, jedan od najkvalitetnijih dokumenata te vrste koji se uopće u Hrvatskoj pojavio. Radna skupina se sastaje 2 puta preko tog video linka. Pri tome zapravo predstavnici, i u drugoj je bila prezentacija programa, predstavnici vlade, državni tajnici se gotovo ne urušavaju. Čak se i ministrica Drmišak iz Ministarstva regionalnog razvoja ni ne pojavljuje, jer očigledno ima neki važni posao. Dolazimo do 29.3. je dan kada je premijer, znači nakon 3 mjeseca, imao na svom stolu taj program koji se nalazi ovdje, napravljene su prezentacije. I dolazimo do 29. lipnja, 3 mjeseca nakon toga, ja bih mogao reći da se u ta 3 mjeseca nije dogodilo ništa i da imamo sada stanje da je vlada mrak, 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 kako bi rekao Bajaga, totalni je mrak,